Okrećemo se na leđa i savijamo noge u koljenima. Ispružimo desnu ruku iznad glave i desnu nogu. Privučemo nogu savijenu koljenu i dlanom dotaknemo bedro savijene noge. Radimo 15 ponavljanja. Psoas se naziva i mišić duše zbog povezanosti s autoimunim živčanim sustavom. Reagira na opasnost i savija tijelo kao pripremu za borbu ili bijeg. Isto tako reagira i na stres. Mijenjamo stranu. Psoas je uzrok boli u leđima, preponama, izaziva menstrualne grčeve jer se zbog sjedilačkog načina života skraćuje i slabi. Ova dinamična vježba zagrijava psoas i istovremeno ga isteže cijelom dužinom. Vježba aktivira mišiće bedara i abdomena.